Kad je S najzad dala svoj iskaz, nakon kako je se činilo još jednog, čak i dužeg zarobljeništva, ukočeno je ustala i vratila se na svoj stolac. Imala je osjećaj kao da joj je glava naherena i da nosi glasulju koja je nekako kliznula u stranu. Na kraju su predočeni dodatni dokazi, izvaci iz pismenog izvješća psihijatra koju je liječio od 1991. o njezinom mentalnom stanju, terapijama koje je primila, svim sindromima i poremećajima koje su dijagnosticirali. Slušajući sve to, S je bila zapanjena, čak i zadivljena. Kako je sve to ludilo moglo stati u samo jednu osobu, u nju? Kod nje su izraženi višestruki, složeni i ozbiljni simptomi duševnih poremećaja, indikativni za kronični PTSD i kronični depresivni poremećaj do razine psihotičnosti. Neosporno oštećena S liječena je tijekom 1992. godine u Novoj bolnici Zagreb zbog depresivnog neurotskog reagiranja visoko izraženih agresivnih smetnji. Od tada pa nadalje liječena je ambulantno i bolnički u Zagrebu i u Vukovaru tijekom 1994. i 1995. kad je predložena hospitalizacija zbog depresivnog paranoidnog sindroma. Navodi se dalje da je bolesnica žrtva terora, nedvojbeno je da je riječ o kroničnom PTSD-u, te da je potrebna dugotrajna psihoterapija. Nakon bolničkog liječenja 2000. godine u otpusnom pismu je navedena dijagnoza PTSD i sindrom zlostavljanja. Međutim, ponosila se time da je dijagnosticirana iznadprosječna inteligencija kao i dobro pamćenje i dobra sposobnost opažanja. I tad su najzad, usprkos njezinu dobrom pamćenju i dobroj sposobnosti opažanja, njezinoj iznadprosječnoj inteligenciji, njezinom položaju žrtve terora koja pati od krajnjeg kroničnog sindroma stresa uzrokovanog pretrpljenim zlostavljanjem, suci donijeli svoju presudu na temelju optužbe za silovanje koju je S podnijela protiv Dušana Duleta. Nije kriv ni po jednoj točki optužnice. Esin prvi nagon bio je glasno vrisnuti, ali nekako je uspjela pregušiti krik, brzo ga progutavši nekoliko puta zaredom, dok nije osjetila vrtoglavicu. U jednoj kratkoj rečenici sve što je pretrpjela bilo je poništeno, izbrisano. Nije kriv. Tko je onda kriv? Netko je morao biti kriv. To je logičan zaključak. Jer ako to nije Dušan Dule, tad mora biti S. Nije bilo nikog drugog koga bi se moglo osuditi. Opravdavajući svoju odluku, suci su naveli činjenicu da S svojim suzarobljenicama nije rekla da ju je Dušan Dule silovao, da se nije opirala odlasku iz kuće s njim i da joj, budući da on nije prijetio da će dopustiti drugima da je siluju ili ubiju, odbije li njega, kao što je to učinio Radeta, nije trebala njegova zaštita kako je navela i nije bila prisiljena biti u njegovom društvu. Ujedno, nisu pronašli nijedan dokaz silovanja. Ostala je sjediti dugo. Dugo nakon što su suci i gledatelji izašli iz sudnice. Nestrpljivo je odmahnula tužitelju kad se zakleo da će uložiti žalbu. Ishoditi da presuda bude poništena, pozvati nove svjedoke. Međunarodne stručnjake za ispiranje mozga, sindrom silovanja, sve što može pronaći. S nije mario, bilo je gotovo. Sudski službenik na kraju je morao doći do nje i strogo zatražiti da ode. Kao, nema pravo boravka u ovoj prostoriji.
a možda ni u ovoj zemlji. Kad je izašla iz sudnice, ponovno je vidjela ružu, čula je kako dovikuje Dušan u Duletu i kako je prošlo. Odgovorio joj je podigavši palac, a ona mu je uzvratila jednu. Es je nastavila hodati. Nju nitko nije čekao.